Dragi prijatelji, na željelju naših gledatelja emisije Potpoti, danas lijepo pozdravljam vrh bosanskog nadbiskupa kardinala Vinka Puljića. Hvala Isus i Marija. Uvijek je bio hvaljen, pozdravljam vas i sve koji nas gledaju. Hvala lijepo, drago mi je da ste sa nama. Ja vjerujem da će biti to jedna lijepa emisija i najbolje da vam predajem riječ. Kako vas je gospodin pozvao u duhovno zvanje? To je bilo zanimljivo bilo. To su bila ona vremena poslije drugog svjetskog rata. Ja sam dijete brojne obitelji, 12. dijete u majke, nisam zadnji. I naša obitelj je bila kršćanska, u njoj se redovno molilo svaki dan. To je zapravo temelj zvanja, ta obiteljska atmosfera i ta molitva. Onda se redovno slavila i sveta misa. Kako su bila ta teška vremena komunistička, tada se nije baš ovako javno išlo na vjeronauk, jer nije ga bilo tako, nije se ni ministriralo, Bog zna javno. Ipak sam ja došao kod trapista, tu blizu Banja Luke, Marija Zvijezda, i imao sam jednog divnog svećenika, patra Antu Artnera, koji je upravo došao, bio iz zatvora, jer je bio nevino osuđen. I kad je došao iz zatvora, jednom zgodom smo mi ministranti se nakon skupili u sakristiju, i on je nama pričao što je sve podnio u zatvoru. A on je to tako blago pričao, da ja nisam mogao vjerovati toliko trpljenja, a on nema traga, ni žalca, ljutnje, ni jeda. On je to pričao. Onda sam ja u tom momentu zamislio, Bože, što bi ja volio biti kao on. I to je zapravo početak moga zvanja. Zaželio sam biti kao on. U biti ja bih smio reći da svi mladi koji se opredijele za svećeničko zvanje imaju nekakav uzor pred sobom, pa onda zažele biti kao on. Tako sam i ja. Hvala Bogu, taj pokojni sada pater, on me je pratio uz ostale sve dok nisam postao svećenik i evo za vrijeme ovog domovinskog rata umro je u samostanu, u Pasovu, u Engelselhartu, tamo je umro i tamo je sahranjen. Dakle, evo, to je moje nekako povijesni dio zvanja. Prije ste napomenuli trapiste. Kakšno imate uspomenu na trapiste, djetinstvo u Banja Luki? Pa znate, ja nisam znao za druge svećenike toliko, osim trapista, onda i Franjevaca, jer mi smo bili Franjevačka župa, a trapisti su bili samostan. I mi smo išli u samostan kao obitelj, redom na svetu misu, na svetu ispovijed, i to su bili najljepši trenuci doživjeti one njihove rane mise, oni su rano ustajali, rano imali mise, i onda sam ja kao dječačić ministrirao kod njih i ujutru slušao njihovo pjevanje latinskoga, prime, pa laude, pa tako redom. A onda kad sam postao seminarac, jer tada sam često nakon ministariranja s njima zajedno skromni doručak, ali to je meni bilo blagdanski doručak, s njima zajedno lagovati. Tako da, to su bili oni koji su preživjeli drugi svjetski rat i koji su na neki način
proživjeli i svoja progonstva, ipak su opstali i bili su na neki način kućni prijatelji. Otac ih je jako cijenio, ne samo otac, nego cijeli onaj kraj je ih jako cijenio. Pogotovo jer su oni donijeli i kulturu obrađivanja zemlje, voćaka, donijeli su jednu kulturu obrađivanja upravo proizvodnju sira, pive, onda zanate su imali kod sebe koji kod njih svršio zanat, to su bili vrsni zanatlije. A onda, na poseban način, ta njihova raspoloživost ispovijedati. Narod je dolazio iz raznih krajeva kod trapista, jer uvijek je bilo oni koji dežuraju za ispovijed. Jedan čuveni pater Sales, on je Slovenac, on je dole bio, on je redovno dežurao na vratima kod ko dođe i kao otac je znao saslušati ispovijed, utješiti, ohrabriti i tako da. Hvala lijepo. Ja bih gledatelja povabio, emisija Potput je bila i kod trapista i možete na katoličkom portalu EKC i vlasni biskupske konferencije u Ljubljani si čitao emisiju pogledati, je vrlo lijepa i preporučam. Sada bih vas zamolio da nam predstavite nadbiskupiju vas bosansko, kakav je život, red, rad crkve. Da. Pa znate, možda bi dobro bilo reći par riječi povijest katoličke crkve u Bosni i Hercegovini za vrijeme Osmanskog carstva, za vrijeme Turaka, tada su sve crkve bile uništene. Da su ostali samo nekoliko samostana i onda su Franjevci za vrijeme proljeća na konja išli pastorizirati vjernike i u jeseni su se vraćali u samostane. To je, nije bilo hijerarhije u BiH, 4 stoljeća. I ja moram ostati zadivljen da su ljudi sačuvali vjeru zahvaljujući obiteljskoj vjeri, ono što su u obitelji gajalo. A onda 1881. papa obnaga hijerarhiju, uspostavlja Sarajevsku nadbiskupiju, Bajnošku biskupiju, Mostarsku biskupiju, a u biti zapravo Trebinska je i ostala nije nikada se mijenjala. Onda, nakon toga, došao je Prvi svjetski rat, tamo je imenovan nadbiskup profesor iz Zagreba i on je prvi nadbiskup Josip Stadler koji je bio do 1918. nadbiskup i umro je na glasu sa svetosti. Nažalost, proces nije se vodio jer su to bila teška vremena. Nakon komunističkog vremena brojni su svećenici dospjeli u zatvor, tako i nadbiskup Šarić je morao pobjeći u Madrid i tamo je umro u Madridu. Onda, ja sam eto šesti nadbiskup nakon obnove hijerarhije u Bosni i Hercegovini. Pred sam ovaj rat, Bosna i Hercegovina imala negdje oko 820-830 tisuća katolika. Nažalost, sada, u ovom trenutku, nema ni više od 420 tisuća katolika. Vrh bosanska nadbiskupija ili sarajevska, ona je imala prije rata 528 tisuća katolika, sada negdje ima oko 185 tisuća katolika. Evo, to je posljedica rata. Vrh bosanska nadbiskupija ima 155 župa, u njoj jasno da su vrlo teške posljedice rata. U ratu smo izgubili brojne vjernike, neki su pobijeni, većina ih je protjerana. Srušeni su brojni crkveni objekti, negdje oko 600 crkvenih objekata, što oštećeno, što srušeno. I evo, ja sam imenovan nadbiskupom pred sam rat. I onda sam u ratu preživio sve one strahote u samome Sarajevu, a onda poslije rata smo probali organizirati obnovu. Ono što je ostalo, tu smo zahvalni našim dobročiniteljima, evo, između inih je posebno bio i Caritas iz Slovenije za vrijeme rata, a posebno nakon rata pomagao je poduprijeti obnovu obiteljskih kuća
umreli. Dakle, nakon rata smo prvo probali obnoviti bogosloviju, da vratimo naše bogoslove, jer su oni bili izmješteni na otok Brač, u mjesto Bol. Vratili smo bogosloviju, otvorili smo katolički školski centar, jer smo shvatili da je prevažno ulagati u mlade generacije, koje neće biti zatrovane, nego će biti otvorene za izgradnju mira i suživota. Tako da smo otvorili katolički školski centar u Sarajevu, u Travniku, u Zenici, u Tuzli, i onda su Salezijanci došli i otvorili smo katolički školski centar u Žepču. Tako da pomoćni biskup monsignor Pero Sudar je odgovoran za vodstvo katoličkih škola. Dakle, to je jedna djelatnost nakon rata i bilo je brojnih još obaveza što smo radili, jasno, cijelu stranicu mogu ispisati. Točno tako. Imali ste tudi s sinodom, pa bi možda koju riječ o te biskupski sinodi kazali? Mi zapravo, naša biskupijska sinoda tek je započela se pripravljati. To je prva biskupijska sinoda, jer mi nije prije bilo biskupijskih sinoda radi spleta okolnosti povijesni. Mi smo sada osnovali prvo povjerenstvo koje treba pripraviti sinodu, onda smo pojedine programe počeli na terenu po arhidijakonatima i po dekanatima. Izlazi bilten koji razrađuje pojedine teme, te teme obrađuju župnici sa župskim vijećima i onda sastavimo se na godišnje dva puta najmanje da obradimo zajednički te teme, jer sinoda ima za cilj pokrenuti bazu. I ona, kad bi se prevelo, znači ići zajedno. E to je moja kao nadbiskupa želja, da svi idemo zajedno. I svećenici, i redovnici, i redovnice, i vjernici, i laici. Da svi zajedno idemo, kako bi u ovom vremenu mi odgovorili zahtjevima vremena, odgovorili izazovima koje proživljavamo, jer upravo noseći tolike brojne ratne, u ratu i nakon rata, i sada smo tako smanjeni, kako da ne izgubimo nadu u tim vremenima, da sačuvamo obitelj, da sačuvamo zvanja, da na neki način stvorimo ozračje svjedočenja našeg katoličkog uvjerenja. Ostavno vrlo lijepo pokazali. Koje su udruge i pokreti na prostoru vrhu Bosanske nadbiskupije? Mi nemamo puno pokreta radi toga što za vrijeme komunizma to se nije moglo dogoditi. Nakon komunizma, nažalost, rat je razbio te naše zajednice, tako da prvenstveno nakon rata probali smo organizirati život preživljavanja, evo da tako reknemo. I onda su se počeli tek buditi karizmatski pokreti, pojedine laičke udruge, tako da jedna od tih laičkih udruga jesu studenti katolici u Sarajevu, oni imaju svoju udrugu Emaus, jedan svećenik koji je zadužen za mlade, on to vodi. Onda recimo ima raznih malih udruga, kako je sam ja odobrio. Jedno od jačih pokreta jesu i neokatekumeni, mala grupa Fokolarina, ima Marina Legija, ima Šenštatovski pokret. Dakle, postojalo, to su vrlo male grupe i sad je možda važnije pomoći svećenicima da znaju raditi s tim grupama, s tim karizmatskim pokretima, tim gibanjima iznutra, kako bi Benedikt XVI rekao, da su to novi duhovi u crkvi. Sa nama su ti gledatelji koji još nisu upoznali Božju ljubav, pa bi vas možda pitao kako svećenik postane kardinal, šta znači ta naziv? Pa ja moram priznati, moj san je bio biti svećenik. I ja sam kao svećenik radio prvo kao kapelan, onda sam bio župnik, onda sam bio odgojitelj u Sjemeništu, onda sam ponovo bio župnik, onda me opet poslao za odgojitelja ovdje i tu me zateklo imenovanje za nadbiskupa. Jasno da prvi mah kad sam čuo za imenovanje, pokušao sam se izvući od te odgovornosti, međutim, Sveti Papa Ivan Pavel II je prilično jak pritisak napravio i ja sam onda prihvatio, onda me on zovnuo,
da me zaredi osobno. Tako da me je zaredio za nadbiskupa 6. siječnja 1991. godine u Rimu. Dakle, onda sam se vratio sa jednim snom, dolazi demokracija, sad treba crkva na neki način živjeti punim plućima. Međutim, nažalost, ti moji snovi su vrlo brzo pali u vodu, jer je 1992. započeo krvavi rat kojeg sam ovdje preživio. I tada sam živo se nadao da će Papa Ivan Pavao II. Doći i pomoći zaustaviti rat. I Papa je bio jako voljan 1994. početkom 9. mjeseca doći u Sarajevo. Međutim, međunarodna zajednica mi je rekla, na svoju odgovornost možeš doći. To znači da nema nikakve garancije. Taj da je Papa bio jako žalostan i pomalo ljut, što nije mogao doći 1994. A onda je te godine odlučio me imenovati za kardinala i onda je osobno rekao da ti dadnem da jače imaš glas u borbi za čovjeka, jer Sarajevo nije bilo sjedište kardinalsko, niti je nikad u povijesti bilo kardinala. Ali on je mene imenovao, ja sam 9 godina bio najmlađi kardinal u zboru kardinalskom. Tada sam zapravo osjetio da Papa mi daje podršku u borbi za mir, u borbi za čovjeka, u borbi za ljudska prava. I to imenovanje sam tako doživio. Nije to meni, nego ovoj crkvi u Bosni i Hercegovini koja treba podršku papinu na ovim područjima. I ja sam to tako i prihvatio. A onda mi Bog dao kroz ovih 21 godinu kao kardinal da sam imao milost dva puta biti u konklavama. To je zapravo i najbitnija uloga kardinala kad jedan papa umre, da se skupe i da biraju novog papu. Dakle, uz ono što smo prvi savjetnici papini, kad ko što zatreba, bilo da se sada ovom elektronskom mogućnošću komunicije bilo da nas sazove na sastanke, bilo da smo suradnici u pojedinim kongregacijama. Evo ja sam bio svojih 15 godina suradnik, sad nisam više jer malo i godine idu, a nije lako ni komunicirati puno. A onda, sigurno da u tome biranju pape je jedno duboko iskustvo crkve iznutra. Što to znači crkva? Upravo mi svi ljudski to gledamo, a onda doživjeti kako Bog vodi crkvu. Evo, mi možemo reći da je zaista Božji prst bio kod svih ovih izbora papa, pogotovo dva navrata gdje sam osobno sudjelovao i kad sam se vratio iz konklava, onda sam htio ljudima dati malo do znanja, zato sam napisao male knjižice, moje prve konklave i moje druge konklave. Tako da ljudi znaju što to znači, jasno ono što smijem kazati. Prije ste napomenuli svetog papa Ivana II. Pa bih vas sad zamolio da našim gledateljem kažete kakšne imate uspomene na posjeto svetog papa Ivana II. U Banja Luki i u Sarajevu. Pa ja sam ga ovdje doživio kad nije mogao doći 1994. Prvo me je vrlo iznenadio očinskom ljubavlju. Jasno da smo mi bili u katedrali kad nam je držao svoj govor iz Castel Gandolfa na Malu Gospu 8. rujna i jasno smo svi plakali slušajući njegovu riječ. Došli smo ovdje, bilo je to jedan skroman ručak jer u to doba nismo imali Bog zna kakve hrane. I za vrijeme ručka mene portir zove, papa te zove, ma što ne papa zove, mislio sam da pravi šao sa mnom. Vidite kad sam stvarno došao na telefon, jer nisu telefonske linije funkcionirale. Kad stvarno papa zove i kaže da me želi ohrabriti ako nije mogao doći, da želi izraziti svoju blizinu i tako. Onda, jasno da sam tada ostao bez teksta, nisam se nadao takvom pozivu. Onda je papa odlučio 12. i 13. travnja 1997. godine pohoditi Sarajevo, to je taman nakon rata, još je se kako bilo vruće od svih ratnih rana, puno napetosti je bilo kod pripremanja pape, ali vidio sam na njemu da je bio silno zadovoljan. Da bude još zanimljivije, u ono vrijeme dok je on slavio misu, promijenila se sva godišnja doba.
i zima, i proljeće, i ljeto, i jesen. Tako je vrijeme bilo promjenjivo nevjerojatno. I snijeg je čak propadirao. Mi ozebili smo svi na tome stadiju, međutim, pravo čudo, nismo se prehladili, nego smo izdržali. Bio je to jedan divan događaj gdje se zapravo čuva pamćenje na njegove riječi, a onda je bilo vrijeme da papa dođe u Banja Luku za proglašenje blaženim Ivana Merca, koji je rodom iz Banja Luke. I to je bio jedan vrlo izazovan događaj. Pitanje, hoće li moj doći u Banja Luku, neće li, kako ja nisam direktno nadležan za ovdje za Banja Luku, onda je to biskup Banja Lučki organizirao taj susret, ja sam bio kao domaći sin, ali tu sam sudjelovao. U toj toliko vrućini bila je vrlo jedna simpatična atmosfera i tako 50-60 tisuća ljudi je bilo na toj svetoj misi, je bilo fantastičan doživljaj. A onda, nakon pape i proglašenja, jasno da ću ostati nezaboravno i ispraćaj njegov kad smo ga sahranjivali. To je toliko upečatljivo bilo da to nikad neću zaboraviti. Povodom obljetnice vašeg rođenja i rođena 2010. godine izašla je knjiga kardinala Vrbosanska. Dalje smo vas iznenadili sa ovim gestom, kako ste se osjećali? Pa jesu me iznenadili, to su pokupili sve moje govore koje sam ja imao, intervjue novinarske. Onda su ih poslužili po temama. Prvo sam se zadivio da su tako vjerno sačuvali sve te intervjue, a onda pogotovo je to ogroman posao, poslužiti moje izjave po temama. I možda na toj knjizi je najljepše što se može pratiti misao od početka rata do tada, da zapravo nisam mijenjao načela. Ostala su ista načela, tako da ono što sam govorio 92. vrijedi i 2000 i još ne znam koje. Tako to je zapravo vrijednost te knjige. Jasno da su me obradovali, ne toliko što to meni znači, nego je važno da sačuvaju, to je svjedočanstvo moga govora, moga rada, moga zauzimanja. Za vaš rad ste primili više priznanja, puno ste se zalagali za Hrvate i druge ljudi, tudi u zadnom ratu. Hvala vam u ime svih. Šta vama znači riječ vjera bez djela je mrtva? Pa u biti, to je ono što kaže sveti Pavlo, činim se, i sveti Jakov je rekao, pokaži mi vjeru bez djela, a ja ću tebi djelima pokazati svoju vjeru. U biti zapravo vjerovati znači upravo živjeti. Mi danas imamo puno onih koji kažu da su vjernici, međutim, vjera ukoliko ne izgrađuje uvjerenje, onda ona nije živa, ona je mrtva. Vjera ukoliko ne ravna životom, onda ona nije vjera. Onda je to nekakva običaj. Međutim, ja malo znam karikirati i reći, i đavo vjeruje da Bog postoji, ali mu ne vjeruje, ne drži na njegovih riječi. Vjerovati to znači prihvatiti Boga, prihvatiti njegovu riječ, prihvatiti kao svoje životno usmjerenje. I zato sa Pavlom VI. Kažem, vjera ukoliko ne izgrađuje kulturu, nije prava vjera. To je zapravo, vjera se živi i vjera se svjedoči upravo praktičnošću. Zato ovdje sam doživio jedno vrlo simpatično jedno svjedočanstvo. Kad sam u jednoj školi imao vizitaciju, tu su bili svi djeca i muslimani, katolici i pravoslavni, i onda pitam djecu, kako vi znate ko je ovdje katolik? Jedna mala muslimanka, a ja znam, oni koji idu u crkvu, to su katolici. Dakle, ići na misu nedjeljom, to je naš identitet. E to je ta vjera. U svibnju prošle godine nadbiskupija pa i ostale dijelove Bosne i Hercegovine zadesile su katastrofalne poplave.
Karitas nadbiskupije Slovenije u Ljubljani, Sarajevo su pobrateni. Kako je trenutno stanje u nadbiskupiji? Da li vam još neko pomaže? Kako se ljudi snalaze? Znate, to je bilo vrlo stresno. Ljudi koji su proživjeli rat i nakon rata ohrabrili se vratiti i skromnim uvjetima obnovili svoje kuće i stvorili nekakve uvjete za život. U jednom danu su sve izgubili. To je strašan doživljaj. Ja sam bio svjedok na tome. Toliki ljudi. Mojih 20 župa je zapravo uništeno. Od poplava i od sklizišta. Tako da je to jedno strašno stresno doživljavanje. Ali onda smo se ugodno iznenadili kako ljudi imaju osjećaja. Kako su solidarni. To je bio prva navala dobročinstva da ljudi ne osjetaju se tako napušteni. Jasno da nakon toga bi trebalo organizirati pomoć obnove. Društvo, država je zakazala, prekasno su reagirali, ali Caritas je bio vrlo učinkovit i odmah su organizirale ekipe uz pomoć donacija da se pomogne ljudima obnavljati kuće. Jedan dio vjernika je klonuo duhom i jednostavno pobjegao iz svoje sredine. Oni koji su ostali, pokušali smo im pomoći. I zato sam jako zahvalan svima, posebno organizirano kao što je Caritas, jer smo jedan od tih je Caritas Slovenije, koji je odmah priskočio, već poznaje te krajeve i zato su odmah priskočili. A inače, dobre veze ima Caritas Slovenije s Caritasom Bosne i Hercegovine, tako da je tu uz poteškoće zakona koje je tada državni, ipak smo uspjeli surovu prihvatiti, raspodijeliti i organizirati obnovu obiteljskih kuća ili pomoći da se ponovo namjeste kuće namještajima, a onda je krenula obnova stočnog fonda, obnova poljoprivrednih alatki itd. U vašem grobu piše po Mariji, u vjeri, nadi i ljubavi. Da li nam možete nešto reći o našoj nebeskoj majke Marije, o vjeri, ljubavi do Boga i Krista? Znate, moje početak života, ne početak života, nego rođenje je vezano uz Mariju. Ja sam se rodio na njezin rođendan. I nekako je tu početak moje osobe. Jer je drugo, ja sam rano ostao bez majke, majka mi je umrla. Onda jedna teta meni kao djetetu znala reći, vidiš, sad imaš na nebu dvije mame. Svoju rođenu mamu i majku Božju. I meni nije druga teologija trebala. Ja sam živio od toga da mene prate oči dvije mame. I tu je zapravo početak moje nekako pobožnosti Majci Božoj. Ja to ne bi nazvao pobožnost samo, nego je to puno dublje. Zapravo to je egzistencijalno življenje sa sviješću Marija me prati. A kad bi teološki gledao, pojednostavljeno rečeno, Bog je po Mariji došao k nama. E, Marija je zapravo ona koja nam pomaže Bogu se približiti. I to je jednostavno. Drugo, Marija mi je uzor kao vjernica. Jer ona nije imala crkvu, nije imala papu, nije imala župnika koji će savjetovati. E ona je povjerovala. I tu je zapravo meni ona uzor. Kako s Bogom, kako imati povjerenje u Boga. Počevši od samog onoga da treba roditi i sada nema mjesta, mora u štalicu ići. Mi bi ljudski rekli, Bože, ako je ovo tvoj sin što ga ja nosim, pa kud ćeš u štalicu? Ne, ona prihvaća. I tu je zapravo ona meni uzor kako živjeti vjeru u svakoj situaciji. Bila prilika ili neprilika. Ili tako da sam ja tu zapravo stavio po Mariji u vjeri, njezinoj vjeri, a onda ja sam čovjek iz te vjere nosi i nadu, a onda se ostvario u ljubavi.
I zato sam to geslo uzeo kao geslo, upravo živeći ne toliko teološki, koliko zapravo živeći upravo ono što sam iz djetinjstva poneo. Kako se spomenuo na posjetu u Sarajevu pape Franja, molim vas lijepo da nam šire predstavite posjetak našeg pape Franja. Pa, na početku njegovog papinstva, monsignor Luigi Pecuti, nunci u Bosni i Hercegovini, nakon mi, pa zove papu, ti si kardinal. Ma rekao, puću ga zvat starije, to čovjek da ga ne pati. A onda sam ipak odlučio pozvao sam ga. Pa morao sam tražiti jedan razlog, išao sam 100 godina od Prvog svjetskog rata, od atentata. Ako je prošlo stoljeće, bilo krvavo stoljeće, ajmo probati da ovo stoljeće bude stoljeće mira. I onda sam ga poslao baš pod tim vidom. Sveti oče, dođite kao navjestitelj mira. Međutim, on nije htio doći iste godine kad je bila ta 100-godišnjica, nego je odgodio i vidim da je to dobro napravio. I onda je, kad me je vidio u prvom zgodom, rekao je, vi ćeš doći, ali još nije rekao datum. Onda je 1. veljače sam najavio datum da dolazi u Sarajevo i da zapravo dolazi kao glasnik mira i potpora dijalogu. I to me je silno veselo. Kad sam došao na konzistoriju u veljači, ono prstom, ja sam rekao da ću doći. Da je vrlo simpatično, blisko, očinski. Onda smo mi imali u ožujku, polovicom ožujka i vizita apostolorum, ademin apostolorum, mi biskupe Bosne i Hercegovine. Tad smo isto u susretu razgovarali o njegove posjeti. Mi smo se odmah organizirali ovdje u Sarajevu državni crkveni odbor, da možemo sve predvidjeti. Ja sam jako zahvalan svojim suradnicima koji su vrlo ozbiljno radili i pripravljali i to je trebalo puno toga učiniti da se to napravi. A što sam posebno zahvalan, da i s državne strane su bili vrlo odgovorni, da se to lijepo odvijalo. Zato sam zadivljen sa organizacijom policije koja je tako to uredno se vodila da nije bilo toliko vidljivo, a da je sve bilo sigurno. Onda nije bilo gužve nigdje, sve je funkcioniralo. Drugo sam zahvalan medijima koji su prvo pripravili klimu za papin dolazak, a onda su popratili da je prvi puta da bosansko-hercegovačka televizija preuzme takav jedan zadatak i cijeli dan prati. Vrlo su uspješno to napravili. I svi drugi koji su to radili. A onda sam zadivljen vjerničkom atmosferom koja je bila i na stadionu, i u katedrali, i u međuvjerskom centru, a i mladima. Bili su to divni doživljaj. Međutim, ono što još za divce, da je cijeli grad taj dan zračio nečim lijepim. Tako da su svi građani bili silno zadovoljni, znali su mnogi reći, od olimpijade nismo imali ovako lijepog dana. Tako da, papa je stvarno kao otac, jako bliz, jednostavan, spontan i on zapravo, kad s čovjekom razgovara, gleda ga u oči, direktno s čovjekom razgovara, ne masom, on s čovjekom razgovara. Lijepo, lijepo. Možda bi koja reč kazali o sveti misi, zato što je obitelj u ovoj doba u veliki kušnji. Znate, mi moramo znati da Eukaristija je izvor života. To je sam Isus. I njega primiti, to znači ostvarivati ono što je rekao, ja sam put, istine i život. I zato tko god ne shvaća ljepotu živiti s Isusom, taj ne zna vrednovati misu nedeljno. Međutim, neki dan sam djecu na vernauku pitao, što mislite, koja je najvažnija istina katoličke vjere?
jedan mali špika odgovori, kaže, uskrsli Krista. Jer mi ne vjerujemo knjigama, nego osobi. Isusu Kristu, uskrsnom Kristu. I zapravo njega najbolje doživljavamo. Nedeljne misije, svaka nedelja je proslava Kristovog uskrsnuća. I mi, djeca, kad smo bili, mi smo živjeli od onog primjera što su nam roditelji dali. Oni nas nisu trebali tjerati, nagovarati. Nego smo mi vidjeli za naše roditelje, to je nešto tako važno, to je nešto tako sveto. Nismo puno ni tumačili šta je to, nego smo i mi to zavolili. I čini mi se da danas nije dovoljno poučavati, nego je potrebno da to srcem prihvate. Djeca koja to srcem prihvate, oni će živjeti upravo tu povezano s Isusom na nedeljnoj misiji. A tu najjači je vjeroučitelj, roditelj. On ne mora govoriti. Djeca će to iz njihovih očiju pročitati što to znači. Jer roditelji kad ne govori, govori svojim primjerom, svojim stavom, zrači svoje uvjerenje. I tada treba pomoći djeci da svoju vjeru zavole. Ne samo ono što se voli, to će upoznati. I zato je prevažno pomoći da shvatimo ljepotu i veličinu nedeljne mise kao onoga od čega se živi, a i onoga što izgrađuje zajedništvo. Zašto danas toliko je urušeno zajedništvo? I obiteljsko, i urušeno među ljudima. Jer ne, zaboravili smo izvor zajedništva, a to je Euharistija. U emisiju poput ti pripremamo na slovenačkom i hrvatskom jeziku. Što bi preporučio ih od učasnikama kada dolaze posjete Sarajevo i vaše od nadbiskupiju? Što bi bilo interesantno da posjete ovdje? U Sarajevo kad dođu? Pa dobro, mislim da zavisi koje su intencije. Kad dolaze u grad Sarajevo, sigurno središte je katedrala i u katedrali grob sluge Božjeg Štadlera, koji je proces završen i u kongregaciji je i čekamo proglašenje blaženim. Tu je sigurno naša bogoslovija koja je preko 120 godina zdanje koje je tolike svećenike odgojila, a onda sigurno da su tu i neki samostani koje svoje čine Franjevačka provincija i redovničke zajednice, ali mislim da je jako važno posjetiti školske centre, da vidje kako to radi djeca zajedno, različiti vjera, kako suživot se odgaja i tako. Međutim, uz prirodne ljepote, doći u Sarajevo, vrlo je lijepo poći na Vrelo Bosne. Jer Vrelo Bosne ima svoju prirodnu ljepotu. A starina Sarajeva je baš čaršija, gdje doći na baš čaršiju obavezno, ne može se odoliti mirisu ćevapa koje tamo privlače da se čovjek malo primakne i pojede. Očekajte, ne, što bi položili na srce naših gledatelja u kraju tije vrlo zanimljive emisije? Pa vrlo i srdačno pozdravljam. Drago mi je da i na ovaj način gradimo jedan most naših vjerničkih osjećaja, jedan most zajedništva. A na poseban način hrabrio svaku osobu da ne traži odgovor na životna pitanja u lažnim uputama, nego neka potraže odgovor u Isusu Kristu, koga će otkriti čitanjem Evanđelja. Neka potraže smir duše u čestitoj ispovedi. Neka žive od Božje blizine u Euharistiji. Na poseban način bih htio ohrabriti da sačuvamo naše obitelji kao prvo gnijezdo vjere, kao prva škola za zvanja, to je prvo semenište. Želimo sačuvati naše obitelji kao gnijezdo koje je gnijezdo čovječanstva, a na poseban način i pozvati da znademo tu svoju vjeru u zajednicu unijeti, izgrađujući župsko zajedništvo, biskupijsko zajedništvo, nacionalno zajedništvo, na neki način i ne zatvarati se u svoj mali svijet, nego imati srca
za cijelo čovječanstvo, posebno u ovim vremenima kad su toliki kršćani prognani, mučeni, da imamo srca jedni za druge, posebno kada ljudi proživljavaju patnje. To je bilo do sada i vjerujem da će biti i od sada, zato koristim ovu priliku i reći im hvala za iskazanu solidarnost u našim patnjama. Ja vjerujem da ćemo biti u duhu molitve povezani. Ja se vam u svoje ime, u ime naše televizije i emisije Pod puti i naših cijenih gledatelja zahvalio za razgovor. U životu vam želim obilje Božjega blagoslova i da još budete bliski ljudima. I neka vam, kad sam razmišljao što bi vam još kazao, mi je riječ hvala premala i neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve dobro što činite ljudima. A ako dobri Bog da, pa će se mu vidjeti na nebo. Drugo mi ne treba, samo ono što Bog da. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Dragi prijatelji, poslovili pa se budemo sa ovim pozdravom. Hvala Isus i Marija. Uvijek je bio hvala.